Kakan je prva općina koja nije povratnička, a u kojoj je održana promocija knjige Mjesto povratka autora i novinara Hayat televizije Emerina Ahmetaševića. Radeći više od 3 godine priče o povratnicima u sklopu emisije Mjesto povratka, autor je odlučio napisati knjigu o uspjesima povratnika koji su se vratili na teritoriju BH entiteta Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine. Kroz emisiju Mjesto povratka mi smo obišli više od 200 povratničkih mjesta i razgovarali sa više od 300 povratnika i ljudi koji su bili direktno vezani za proces povratka. U tim pričama saznali smo jako puno informacija, dakle od onih i dobrih i onih koji bi mogli da budu bolji. Upoznali smo ljude koji nisu, ajde tako da kažem, na rubu siromaštva, ali smo upoznali ljude koji su sve ove godine uradili to da danas žive jako dobro, da imaju svoje vlastite firme, da zapošljavaju ljude i tako dalje i tako dalje. Ono što je najbitnije u cijeloj priči jeste da u entitetu RS još uvijek vlada sistemska diskriminacija nesrpskog stanovništva, dakle to mislimo na Bošnjake i Hrvate koji nisu ravnopravno zastupljeni u bilo kojem dakle političkom niti odlučujućem faktoru, ajde tako da kažem, u Narodnoj skupštini, u općinskim klupama i tako dalje i tako dalje. To je ono što se definitivno treba promijeniti jer imamo problem gdje u, na primjer, nekoj javnoj ustanovi nemate ni jednog Bošnjaka ili Hrvata zaposlenog. Kako između ostalog istaknuto na promociji, povratničke priče u Bosni i Hercegovini nerijetko imaju negativnu konotaciju u medijskom prostoru jer se često izvještava o iseljavanju, siromaštvu i ostalim problemima s kojima se suočavaju ljudi koji su se vratili na svoja ognjišta. Međutim, njihova snaga volje i državotvorna svijest kao i patriotizam govore nam da je ipak moguće izgraditi svjetlu budućnost nakon strahota i zločina koje su preživjeli od 1992. do 1995. godine. Nisam siguran da mi dobro razumijevamo koliko je zapravo ta državotvorna svijest i ono što povratnici daju svima nama dobro razumljiva ostalom dijelu populacije. Proći ono što sam ja večeras kazao, dakle, atak na biološko biće u područjima iz kojih su protjerani, boriti se, dobar dio njih je kasnije bio u redovima armije Bosne i Hercegovine, za državu kao ratnici, a onda se vratiti, jel tako, sa svojim porodicama na ta zgarišta, pokazuje koliko mi zaista trebamo sa ogromnim pijetetom o toj populaciji da pričamo. Ne bih rekao da smo toga svjesni koliko trebamo biti. Govoreći o knjizi Mjesto povratka, promotor Bojan Zec Filipović je istakao da je narod koji zaboravlja svoju prošlost u opasnosti da mu se ona ponovi i zbog toga je veoma važno sačuvati kulturu sjećanja na period agresije na Bosnu i Hercegovinu. Što se tiče same kulture sjećanja, mislim da moramo kao narod knjige, kao što ste rekli, moramo više da čitamo i moramo više da pišemo. Moramo da to radimo strateški, moramo da to radimo fokusirano i moramo to da radimo sa potpunom spoznajom da to radimo kako naša djeca i unice ne bi morali da prežive ono što smo mi preživjeli, a neće ako budu imali materijal iz kojeg će čitati i naučiti o opasnosti. Novinar Emerin Ahmetašević se za pisanje knjige Mjesto povratka odlučio nakon razgovora sa potpredsjednikom entiteta Republika Srpska Ramizom Salkićem 2020. godine koji ga je potakao na ovu misao. Pisanje knjige trajalo je 3 mjeseca uz svesrdnu podršku rukovodstva Hayat televizije. U realizaciji emisije, a samim tim i knjige, podršku je pružio i ministar za raseljene osobe i izbjeglice Federacije BiH Edin Ramić i njegov pomoćnik Nisvet Mojanović, koji su godinama posjećivali povratnička mjesta te su imali informacije iz prve ruke o tome gdje su ulagani najveći napori kako bi se život povratnika u entitetu Republika Srpska poboljšao. Pored održane promocije u Kaknju, knjiga Mjesto povratka je predstavljena i publici u 4 povratničke općine u Bosni i Hercegovini, ali je promovisana i u Danskoj.